Danas smo na okruglom stolu govorili o ustavno-pravnim aspektima prvog referenduma narodne inicijative u Hrvatskoj. Činjenica je da je Hrvatski sabor do sada uvijek mijenjao i donosio i mijenjao Hrvatski ustav i ovaj referendum u braku je zapravo prvi jedini slučaj referenduma gdje je Ustav Republike Hrvatske mijenjan neposredno od građana Republike Hrvatske. Zaboravilo se kako je prije 10 godina bilo velikih ustavno-pravnih rasprava i u Hrvatskom saboru i u javnosti, može li se neposredno referendumom mijenjati Hrvatski ustav. I tada je bilo dominantno stajalište u Hrvatskom saboru da sabor ima svojevrsni monopol u promjenama ustava i da građani mogu samo dati određenu inicijativu, prijedlog u kojem će se u konačnosti odlučivati u Hrvatskom saboru. Tada je, da vas podsjetim, da su i profesori ustavnog prava sa svih pravnih fakulteta u Republici Hrvatskoj dali jednu javnu izjavu u kojoj su utvrdili kako Hrvatski ustav postaje dva načina za svoju promjenu, ne samo u Hrvatskom saboru, nego i neposrednim odlučivanjem građana. I da svaka odluka koju građani donesu na referendum ima ustavni karakter. I u konkretnom slučaju, referendum koji je proveden je doveo do dopune Ustava. Kao što znamo, do danas to je jedina dopuna Ustava koju su neposredno izglasali građani Republike Hrvatske. U tom smislu ima izniman ustavno-pravni značaj i danas 10 godina kasnije.